Hrvatska je definitivno na raskrižju. Mi smo ko SDP, ko opcija svjesni ono što možemo ponuditi građanima, to je prije svega da možemo reći ne klijentelizmu, ne postavljanju, ne stranačkoj iskaznici, već samo sposobnost. No definitivno smo došli do toga da 17.4. evo, trebamo odabrati između dvije opcije, dakle treća opcija ne postoji, a znamo da SDP do sada nije imao smjenu ministra, 30-ak ministra kao što smo imali to evo, u Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Nismo imali evo, premijera koji nije bio upoznati sa ničim što se događalo u stranci,